Bio sam totalno u krivu kad je u pitanju token vatreni, dva sata je po noći, kopam već satima po ovome i jednostavno moram se korigirati, moram ovo nanovo snimiti, moram vam reći neke druge stvari, promijenio sam mišljenje i mislim da je ovo bitno da znate, sad je dva sata, sad ćemo malo ovo ispričati što mislim da trebam ispričati, to ćemo uploadati odmah da članovi mogu vidjeti odmah ovaj, čim se probude pa ćemo kasnije staviti i da vide ostali na kanalu. E, ućemo u dubinu zašto mislim da je ovo bitno, zašto mislim da je ovo važno i tako dalje. Ja sam rekao jednom od svojih videa kad sam obrađivao token VATRANI da je moja procjena da će ovaj token vrijediti više od 1 dolar uskoro i da on mora vrijediti više od 1 dolar uskoro i tako dalje. Rekao sam sve svoje uh, argumente tada, već su vam poznati razlozi, rekao sam da je bio u pre 90 centi, da se poslije prodavao po 1 dolar i da jednostavno hrvatski nogometni savez hrvatska reprezentacija to je ovdje od nacionalnog interesa to je ovdje svetinja godinama su se čupali iz svih mogućih afera toliko znači blata je tu bilo i oni sebi ne žele ne smiju i neće dozvoliti skandal velikih razmjera u kojem će se pričati da je haenes opljačkao svoje navijače da je haenes uništio investitore da je netko tamo prodao imovinu jer, jer, jako voli hrvatsku nogometnu reprezentaciju, jer mu je Hrvatska sve i jer je uložio 20-30 tisuća dolara u token od HNS-a i sve izgubio jer mu je cijena išla desetrostruko dolje i tako dalje. Re, već sam sve to rekao, sve, sve nam je to poznato. Moja neka procjena je bila do 1 dolar, preko 1 dolar da to mora ići i sad se želim korigirati i želim vam reći da je moja procjena da ovo mora ići puno, puno više. Puno, puno više. Sad ću vam reći zašto, koje su to nove stvari koje sam sada vidio. Ne znam kako sam to uopće mogao preskočiti. Kako mi to nije palo pod oko u prvoj kripto istrazi kad sam kopao po ovom projektu. Ovo je nešto što morate vidjeti i ovo su novi parametri, ovo je novo svjetlo na ovaj projekt jednostavno ovo je trenutak kad ja sad donosim odluke da mi ne pada na pamet prodavati nego da idem sa još unutra sa još velikim kupovinama s tim ćemo se baviti u nastavku sad ću vam samo reći ovo naravno nije financijski savjet ovo nije kripto savjet ništa na ovom kanalu nije nikakav savjet kripto tržište je rizično morate uvijek za sebe napraviti vaš vlastiti research napraviti vaše vlastito istraživanje i uvijek donijeti odluke na osnovu vaših zaključaka koji će biti doneseni nakon svih pozitivnih, negativnih strana o bilo kojem projektu, kad ga dobro istražite, vi donesete odluku što ćete napraviti. Zašto ovo? Zašto mislim da će ići gore još jako? To ne mora značiti u dva dana, to može biti šest mjeseci, može biti godinu dana, da se razumijemo. To je možda long term proces, možda će biti tri mjeseca. Međutim, što je to što sam preskočio, što je to što jednostavno ne mogu vjerovati da nisam vidio. Ovako, ako ste došli do ovog dijela videa, nevjerojatno, u one prvoj kripto izrazi, to sam već rekao, 70% ljudi je izašlo iz videa prije nego što sam rekao o čemu se radi, samo zato jer sam ljudima rekao da stave jedan jedini like ispod videa, da kliknu taj like i da će mi tako puno pomoći u razvoju kanala, nevjerojatno. Isto tako sada, ostanite do kraja videa, Pogledajte sve argumente, radi se o vašim odlukama, radi se o vašem novcu, u konačnici radi se o vašem ulaganju, vašim investicijama. Dobro pogledajte što imam za reći i onda vi procijenite da li će vam to biti od pomoći i vi odlučite što ćete vi s tom informacijom i tako dalje. Naravno, pozvat ću vas od srca ako još niste, učlanite se u kanal, puno mi znači vaša podrška, vaše članstvo. Evo sad je dva sata po noći dok vi vjerojatno svi spavate, ja sam satima kopao po ovome da bi sve ovo imao servirano za vas sutra kad se probudite, da vidite da imate neke informacije, tako da puno će mi značiti, tu dolje negdje vam stoji ta ikonica da se učlanite u kanal i naravno svi vi koji jeste i koji niste članovi, puno će mi značiti da, da se pretplatite ako još niste na kanal, i da uključite zvonce kad imate uključeno zvonce YouTube vam uvijek pošalje obavijest na vaš mobitel, ona mala ikona iskoči da je izašao novi video. Koji je to sad podatak? i nije samo taj podatak nešto što im ću se baviti u ovom videu, ićemo još u širinu, doćemo i do nekih nogometaša, doćemo i do njihovih profila, doćemo do projekata koje su hrvatski reprezentativci gurali preko Twittera. Pogledat ćemo koje su rezultate ostvarili i vidjet ćemo što bi se moglo dogoditi kada oni krenu istu ovu stvar ako krenu raditi sa vatrani tokenom. To će biti isto jako zanimljivo. A sada jedan od glavnih mojih argumenata, zašto mislim da je ovaj projekt osuđen da ide gore i zašto ljudi koji su se uhvatili u koštac s njim zaista moraju zasukati rukave i dati sve od sebe da ovo uspije. Idemo odmah na službenu stranicu Hrvatskog nogometnog saveza na sučelje koje se bavi projektom Vatreni. Sada ćemo ovdje ići na jedan detalj koji je jako važan. To nije naravno mjenjačnica Gejtio, to naravno nije sada ni ovaj dio gdje su oni rekli uskoro i na najpopularnijim mjenjašnicama. Nećemo kliknuti ni na kupi tokene, idemo malo dolje, ne zanimaju nas ni prednosti ni pogodnosti sada, idemo još malo dolje. Ne zanima nas ni ova akcija, ne zanimaju nas ni ove pogodnosti, sve to super, moći ćete i možete kupovati u mnogim prodajnim mjestima i plaćati sa kriptovalutom vatreni, međutim ne zanima nas ni to, mi idemo još malo dolje, ne zanima nas čak ni ova lijepa grafika. Mnogi, mnogi koji su ove stranice istraživali i ne dođu do ovog dijela, već su negdje gore kliknuli, već su otišli ili klikli provjeri benefite ili želim pratiti novosti ili su gore odmah otišli na GTO i zaboravili su da su uopće bili na ovoj stranici. Pa onda imamo ovdje otvori članak, startup, bla bla bla, svašta nešto, svašta nešto. Mnogi, mnogi ljudi ne odu na ovu rubriku često, česta pitanja. Česta pitanja, naravno, što je loyalty crypto token, gdje i kada mogu kupiti dodatne tokene, koja je vrsta tokena, vatreni token, koliko ukupno ima tokena, vatreni, kako su raspoređeni, kako i gdje mogu platiti i tako dalje. I sad ovdje, koliko ukupno ima tokena, vatreni i kako su raspoređeni. Rekli smo da ih ima 30 miliona i tako dalje, međutim, ja zaista ne znam da li je ovo dopuna informacije ili je meni ovo promaklo. Zaista, zaista ne znam, samo da malo povećamo ovo je nešto s čim ćemo se sada baviti u ovom dijelu videa prije nego nastavimo prije nego nastavimo dalje. Jako, jako važna stavka, jednostavno, koja nam puno toga govori ljudi. Puno toga. Ukupno postoji 30 miliona vatrenih tokena. Vatreni tokene su raspodijeljeni na sljedeći način. Ovo je jako važno. Pre-sale. i komada znamo po nekim podacima iz medija oko 350 tisuća, otprilike tako nešto komada je prodano u pre -sailu. To su ljudi koji su kupovali tokene po 90 centi. Nakon toga je išla druga faza prodaje po 1 dolar i to je trajalo mjesecima. I to je ono s čim sam se bavio, to je ono što znate kad sam rekao da se ne smije, ne smije dogoditi ako ovi ljudi žele opravdati svoj obraz, ako HNS želi ostati u očima javnosti normalan, ako ih ne žele, ako ne žele da ih se proglasi lopovima, ako ne žele da im, da im se stvori ta slika da su dampali, da su uništili svoje ulagače, jednostavno oni moraju doći do cijene od 1 dolar kad tad. Međutim, ovdje priča postaje jako zanimljiva. Liquidity 25%, to je ok, 7,5 milijuna tokena, ako ste imali u kriptovalutama onda znate što je likviditi i tako dalje. Međutim, ovdje ima jedan jako zanimljiv detalj. Ekosistem, partnerstva, marketing, community, ovo je vraćanje zajednici, tako nešto ako sam dobro preveo u ova rubrika community, incentivis, to je recimo što ja znam, kad token vatreni daruju neko dječje selo, nekom nešto pomognu, humanitarni rad, ne znam, tako nešto. Partnerstva, marketing, ovo je jako zanimljivo vezano za marketing iz razloga, o tome sam već govorio, o tome sam već govorio na kanalu, e, vratit ćemo se na najvažniji dio, ali to sad ćemo samo o marketingu, već sam pričao na kanalu, mislim jučer o tome, e, kad je izašao projekt pre-sale, kad su svi trebali saznati da postoji toke vatreni, 20 plus hrvatskih medija su pokrili apsolutno cijelu Hrvatsku sa vijestima, o ovom projektu. Prije 7-8 dana, najveći trenutak za ovaj token, izlazak na gate i o do današnjeg dana, niti jedan medij u Hrvatskoj nije izvijestio. Ja sam čak stavio izazov, ako mi itko nađe medij u Hrvatskoj koji je izvijestio da je kriptovaluta Vatreni izašla na gate .io, da ćemo ću mu poslati 50 tokena Vatreni na poklon. Do sada se nije javio nitko, a ljudi pretražuju, traže, međutim nema. Nitko živ ne zna da je on izašao na GTO. Međutim, nije ni to toliko važno koliko detalj koji je meni jako, jako bitan. By the way, ovaj ekosistem, ovo što piše tri godine da će se puštati lagano, to je u člancima već, to smo već prošli, to već znate, njihov plan je u tri godine pustiti svake godine desetak miliona desetak miliona tokena u opticaj, međutim, sada dolazimo do važnog, važnog detalja i ovdje mislim da ovo nisu odradili dobro, mislim da su se malo zaletili, jer su se sad postavili obavezu, obavezu da ovo uspije, a to su savjetnici. Savjetnici će dobiti 1,5 milion tokena. 1,5 milion tokena u razmaku od dvije godine ljudi. Znate vi koliko je ovo? Znate vi koji to moraju biti madafakeri koliko ti ljudi moraju biti jaki u kriptu, koliko je njihovi kontakti, odnosi, savjeti, know-how, znanje, sve živo treba biti da bi njima Hrvatski nogometni savez dao milion i pesto tisuća tokena. I to je ok. U kripto svijetu takve stvari postoje. Mnogi jaki igrači, mnoge jake ličnosti iz kripto svijeta su sa savjetnici raznim projektima, milijone dolara dobivaju. Međutim, mi, mi pričamo o osjetljivoj temi. Hrvatska nogometna reprezentacija, nogometaši tamo igraju, tamo iza gola sjede invalidi u kolicima, tamo neka majka bez sina stoji na tribinama, neki nacionalni ponos, dres, grb i tako dalje i ti daš 1,5 milijon tokena ljudima, savjetnicima ovog projekta. Mislim da ovaj dio nisu trebali odraditi ovako, mislim da je to trebalo ići interno između HNS-a i savjetnika, da daju svoju cijenu, da ih se plati, da ih se plati i da ih se ovdje ne spominje i to je to. Međutim, spomenu, spomenuli su ih, 5% ide njima. Kako će se ovi savjetnici naplatiti? Milion i po tokena će dobiti. Milion i po tokena. Dolazimo do glavnog zaključka, do glavnog pitanja, do glavnog ovo može biti čak FOMO do onoga što će mene natjerati da još uložim u ovaj projekt da bi ovi savjetnici koji su dobili 1,5 milijun tokena naplatili se što znači prodali svoje tokene a da ne unište projekt ovo trebam ponoviti da bi savjetnici koji su legit zaradili svoje tokene naravno u kripto svijetu savjeti skupo koštaju to su ljudi koji su ne možete ni zamisliti savjetnici u kriptu, savjetnici koji rade ovakve velike projekte, to su ljudi koji su godinama, godinama, godinama u kriptu i svaki dolar vrijedi. Svaki dolar koji se njima da vrijedi više struko, jer bez njih vi ne možete odraditi projekt. Vi bez njih ne možete odraditi projekt. To je kao idete na operaciju srca. Kirurg je zavrijedio svaki dolar. Ali, moramo ponoviti, da bi se oni naplatili sav svoj posao, oni moraju prodati 1,5 milion tokena. Kolika cijena mora biti? Koliki mora biti market cap? Koliko novca mora ući u ovaj projekt da oni potiho prodaju 1,5 milijun tokena, a da projekt ostane stabilan, da mu cijena ne potone puta 5 puta 10? Svaćate? Ako ste imali u kriptu, ovaj dio bi trebali shvatiti. Ako je market cap 2 milijona dolara, cijena je nemam pojma koliko cijena je, da bude, nije sada ni bitno, 2 dolara, 3 dolara. I oni kliknu i prodaju 1,5 milion tokena. Zamislite kako bi ta cijena, uf, gdje bi ona otišla i što bi se događalo. Njihov interes, interes ovih advisora, interes ovih ljudi koji su skupo naplatili svoj rad, je da ovaj projekt dignu gore maksimalno da cijeli svijet sazna za njega, da cijela kripto zajednica sazna za njega, da ulagači znaju za njega, da veliki igrači, mali igrači, srednji igrači znaju za njega, da ga nogometaši guraju, da se rade promo kampanje, da se rade medijski članci, vjerojatno čekaju bull run, vjerojatno čekaju povoljnju situaciju na kripto tržištu, ali njihov interes, njihov interes nije da prodaju token na 1 dolar, na 1,5 dolar ili na 2 dolara. Ne bi ga smjeli prodavati po tim cijenama. Mogu oni, ali uništi će projekt. Da li će HNS dozvoliti da neko uništi projekt? Vraćamo se na početak. Nacionalni ponos, nacionalni interes, hrvatska nogometna reprezentacija je od nacionalnog interesa. Da li će neko dozvoliti? Da li će neko dozvoliti da hns se servira potencijalna afera ukrali milijone svojim navijačima. A točno tu priču bi mogli dobiti ako advajzori dampaju, i zato advajzori ne smiju dampat, ljudi su im veza, ruke su im vezane doslovno. Kad dobiju svoje tokene, oni ih mogu samo gledat, imaju dva izbora tada. Zapet pet, dat sve od sebe, svo znanje svijeta koje imaju, da upregnu i da ovaj projekt ide doslovno td. moon na 3 dolara, 4 dolara, 5 dolara, nebitno, da, da to eksplodira i da onda oni prodaju to što imaju prodat, naplate se po tim cijenama uzmu par miliona lijepih si spreme u džep i kad oni izađu i dalje su svi investitori u plusu i dalje su skoro svi ovi uh, iz prisela, početni ulagači svi su gore i onda gore uvijek možeš reći tržište je volatilno, pleše sa 3 dolara na 3,5 dolara, sa 4 na 3, pa skoči na 5, pa sa 5 dolara padne na 3 i tako dalje. Ovisi o kretanjima na tržištu, ovisi o cijeni bitcoina, ovisi o velikim igračima, velikim ribama, velikim ulagačima i tako dalje. U ovoj fazi, u ovoj fazi, kad mi pričamo o, o, o dnevnom trading vol, volumenu, sada 20-30 tisuća dolara, 15 tisuća dolara, 50 tisuća dolara, o tome kad mi pričamo da je 300 i nešto ljudi ima u ovome trenutku ovu, ovu kriptovalutu plus ovi ljudi na GTO koji imaju tu ne znamo brojku koja je, znači m, mi pričamo o stotinama ljudi u ovom trenutku dampati, prodati samoubojstvo samobojstvo za njih, za njihove firme, za njihove karijere, za sve živo, jer mediji u Hrvatskoj čekaju kao zapete puške da ovaj projekt vide što je s njim i da li je on išao to the moon ili je išao dolje, ako krene dolje onda će se krenuti postavljati pitanja ko je opljačkao navijače i zato mislim da ovo mora ići gore. Vremenski intervali koji su, da li će to biti za dva mjeseca, za šest mjeseci, za godinu, ja zaista ne znam, teško je prognozirati, možda Hrvatska će ispast u ponedjeljak, možda će proći dalje, možda će krenuti euforija, čekaju nas u trećem mjesecu kvalifikacije opet, pa dvije utakmice, pa su dvije i u devetom. Svašta, je to, svašta se može događati na kripto tržištu i tako dalje. Imamo primjer u Španjolskoj. Španjolski fan token, 90 miliona, dampali su, svi navijači su ostali bez svega, uništili su svoje navijače, velika afera. Međutim, Španjolska je drugačija. Prosvjeti nije toliki nacionalni ponos, Katalonija se želi odcijepiti Ne možemo uopće staviti to kao primjer, dok recimo Hrvatska reprezentacija, najveći brand ove zemlje, ljudi su jako povezani s njom, pogotovo nakon prošlog svjetskog prvenstva kad smo igrali finale i jednostavno token vatrani je osuđen, to je moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, token vatrani je osuđen da ide gore. Do koje razine, ne znam, ali treba pratit, treba njuškat, treba snimat, treba gledat. Što sam htio reći dalje? Rekao sam nogometaši. Što se dogodi kad hrvatski nogometaši idu pumpat neki projekt? Bilo je tu po medijima raznih situacija, bilo je neki koji su išli do dna, bilo je puno plaćenih partnerstva, bilo je svega. Međutim, nije isto kad recimo, evo sad ću vam pokazati ovdje, nije isto kad recimo Dejan Lovren stavi u 8 sati 25 minuta 11. kolovoza ove godine, a, all in on EVT, pazite ovo, on ide all in. Na službenom Twitter kanalu All in, znači aktivno promoviranje ove kriptovalute. Što se dogodi? Što se dogodi? X2 ljudi, odmah X2, znači sa 2.4 na 5, na 5 i nešto, čak više nego X2 je ova kriptovaluta napravila. Jer je Dejan Lovren stavio status. Međutim, imamo mi situacija kad je Dejan Lovren stavio status ovdje, pa je cijena otišla dolje. Zašto je na ovom projektu SafeMun cijena otišla dolje? Znate zašto? jer su developeri dampali, jer su neograničene količine tokena imali ljudi uključeni uski krug, uski krug ovdje i u trenucima kad su mu napumpali cijenu e onda su krenuli sa influencerima i onda smo imali situaciju da dođe evo ga ovdje Dejan Lovren 10.49 7. svibnja 2021. i on objavi ovaj Safe Safemoon status i nakon tog njegovog Safemoon statusa dogodi se ovo što se dogodilo. Čovjek ni kriv, ni dužan. Nije on, nije on dampao nikoga. U krivo vrijeme, na krivo mjestu. Međutim, mi ovdje sad pričamo na primjeru kako je Dejan Lovren išao pumpati jedan projekt, išao pumpati drugi. Jedan je kleknuo, drugi, drugi je išao puta dva. Međutim, Dejan Lovren kad stavi uh, all in neki projekt, što to znači nekom tamo Mati iz Slunja, Kreši iz Splita, Ivano iz Zagreba. Međutim, kad hrvatski nogometaši stave da je kriptovaluta vatreni tu, da je kriptovaluta vatreni, Znači taj njihov nacionalni ponos, njihovo sve, njihova svetinja, ono za što, za što se odriču, ono za što žive, ono za što navijaju, ono za što, za što putuju na kraj svijeta, da ima službena kriptovaluta, e to je već druga priča. I do sada nije samo ovo što sam rekao. Nije samo nula medija, nije samo nula medija, nego je i nula nogometaša. Niti jedan nogometaš, niti jedna javna osoba, niti jedan članak, niti jedan medij ne priča ovih dana o kriptovaluti Vatreni. Mi smo sada, mi smo sada u situaciji, mi smo sada u situaciji sad ću vam pokazati da da kriptovaluta Vatreni je trenutna 0,77 pleše konstantno, pleše konstantno tu, tu gore dolje, međutim ništa, ništa opasno, ništa strašno, ja sam već danas uh, sinoć u biti pričao tu na svom kanalu o ovoj ovdje situaciji da mi se čini da se formira neko novo, neko novo dno ovdje između 75-85, tu negdje ta razina. Jednostavno kao da su svi ovdje s početka ulagači poprodavali i to je to. I cijela ova priča ovdje kupovine, prodaje i sve živo događa se to je moje mišljenje, u ovom trenutku bez advajzora, bez ljudi koji imaju tokene, bez ljudi koji su dio ovog projekta, bez svih onih koji su pod nekim ugovorom nešto su odradili, dobili su ili će dobiti tokene, jednostavno ovo sve se događa bez njih jer oni se sada ne smiju uključiti. Sad zamislite po cijeni od 0.77 da dođe tamo taj neki frajer advisor koji je dobio 1,5 milijon tokena, odnosno nije dobio odjednom sve, ali recimo ima neku količinu i da on sad krene ovdje prodavati 50-100 tisuća tokena. Ovaj projekt ide na nulu, na nulu, zato jer nema... Nema još toliko likvidnost, nema ulagača, nema unutra miliona, nema još market cap. Kad odemo na coin market cap, kad odemo na coin market cap, samo da, da se maknem sad od ovoga safemona, kad odemo na coin market cap i kad ovdje upišemo, uh, evo ga ovdje, Croatia, kad odemo na, na fan token od Hrvatske nogometne reprezentacije, nema market capa. Znači, još, uopće podaci još nisu došli koliki je market cap. Ovo je ključan podatak. Ovo je ključan podatak da bi mi znali uopće gdje smo. Da bi mi znali gdje smo. I kad budemo imali podatak koliki je market cap, koliki je ukupan supply, znamo koliki je, međutim, koliko je toga u opticaju, da li su advisori dobili svoje, nisu dobili svoje, da li su krenuli mediji, da li su krenule druge mjenjašnice, da li su krenule još neke decentralizirane mjenjašnice, svašta, e kad budemo sve te podatke imali, e onda ćemo mi biti pametniji, onda ćemo mi moći donositi odluke da li je sada, sad je na 3 dolara, idemo sad odlučiti da li je vrijeme za prodaju, jer bi sad mogli advisory prodavati, pa da nas ne dampaju, pa ajmo izvuć bar dio dobiti, u kojem ćemo, u kojem ćemo pravcu. Ovaj dio mi je isto promakao, ovaj dio mi je isto promakao, samo da vam povećam, znači, pazite ovo, ovo je ovih dana prepravljeno, Vatrani token listanje na mjenjačnici GTO, a uskoro će biti listan na centraliziranim i decentraliziranim mjenjačnicama. Ovo znači da ga uskoro možemo očekivati na još nekoj mjenjačnici, velikoj, vjerojatno centraliziranoj i decentraliziranim mjenjačnicama. Ovo je jako zanimljiv dodatak ove rečenica koju ja do sada nisam vidio. To znači možda da ćete vi moći preko Trust Walleta spojiti na PancakeSwap i kupiti vatreni token, da ćete se moći spojiti na Uniswap, kupiti vatreni token i tako dalje. U svakom slučaju ovo je velika, velika stvar i uskoro znači, će onda biti još više izložen mnogim drugim ljudima. Tako da, da ne duljim puno, već sam odužio, evo već ima vata 2 vata 2,5-3 sata po noći, dok sve to izmontiram, neće, neće proći 4 sata, da se vratimo na ono što je bitno, koji je to razlog koji je taj detalj koji je meni osobno presudio da donesem odluku da još novca idem staviti u kriptovalutu vatreni. Samo želim još jedan puta pokazati. To je ovaj ovdje detalj, to je da su savjetnici dobili 5% i dugo sam u ovom svijetu. Znam da ako ovi savjetnici žele zaraditi svoj novac, prodati svoje tokene, uzeti si profit, da oni ovaj projekt moraju dignuti u nebo da bi oni mogli potiho izaći. Ako ne dignu projekt, a izađu iz njega, kakvi su to savjetnici koji su savjetovali projekt da bi ga oni uništili. A ovi ljudi ga neće uništiti. Vjerujem da neće, vjerujem da će napraviti veliku stvar, pravu stvar i zato ove sada cijene 75 centi, 85 centi, 80 centi, ba 90 centi. Moje osobno mišljenje dobar buy opportunity. Ako ste došli do ovog dijela videa, a još niste dali like ljudi, ajmo jedan prije spavanja, Svakako, stavite like ispod ovog videa, učlanite se u kanal ako još niste, puno mi znači vaša podrška i mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!